Hrvatski centar za razvoj volonterstva ove godine je 11. put po redu organizirao manifestaciju Hrvatska volontira. Ove godine nam se u manifestaciju uključilo 125 organizatora volontiranja sa svojih 170 volonterskih akcija, a sve ukupno u manifestaciju bilo je uključeno 1667 volontera iz 70 različitih gradova. U zadnje vrijeme smo bili pogođeni brojnim kriznim situacijama, a reakcije građana i njihov volonterski i solidarni angažman su nam pokazali kako naše društvo zaista cijeni istinske ljudske vrijednosti, a upravo nam to pokazuje koliko je volontiranje važno za razvoj otpornosti zajednice, te koliko je naša solidarnost i zajedništvo bitno za proces oporavka za vrijeme, ali i nakon krize. Ove godine, osim toga, slavimo i 10. obljetnicu Europske godine volontiranja, kojom smo htjeli naglasiti nekoliko važnih značajki suvremenog poimanja volonterstva u Europi, a to su zahvalnost, otpornost, inkluzivni angažman, dijeljenje resursa te međusektorska suradnja. Hvala svim volonterima koji su se i ove godine uključili u manifestaciju Hrvatska volontira, te svim volonterima koji su tijekom cijele godine volontirali. Dobro je što ste tu. Želiš pomoć nekom, trebaju te ljudi, a ti dođi k nama, volonterom budi. Street art intervencije, čišćenje okoliša, podmorja i urbanih vrtova, likovne, plesne i radionice očuvanja folklorne baštine, pisanje razglednica starijim osobama, aktivnosti s ranjivim skupinama, prikupljanje potrepština za ugrožene građane, volontiranje na raznim kulturnim događanjima, pomoć u učenju, čitanje priča, šetanje pasa iz skloništa za napuštene životinje, druženje s korisnicima raznih ustanova, samo su neke od provedenih aktivnosti koje nam ukazuju da je volontiranje važna društvena mreža. Nacionalna kampanja Hrvatska volontira odvija se u Hrvatskoj 11. godinu zaredom. Kampanjom želimo ukazati na značaj volontiranja za razvoj suvremenog demokratskog društva u kojem svaki pojedinac ima pravo i odgovornost dati svoj doprinos i u kojem se takav doprinos cijeni. Kako bi se istaknuo potencijal za društveni razvoj koji se oslobađa volontiranjem, kada se povežu građani i organizacije iz civilnog, javnog i poslovnog sektora, ovom manifestacijom nastojimo potaknuti što veći broj građana i organizacija iz cijele Hrvatske na uključivanje u različite društveno korisne aktivnosti i time promovirati vrijednost volontiranja kao građansku vrlinu i energiju srca.
posljednjih 11 godina u manifestaciji Hrvatska volontira ukupno je sudjelovalo preko 36.000 volontera koji su se imali priliku uključiti u više od 2.500 različitih volonterskih aktivnosti koje se svake godine odvijaju u 70 gradova i općina diljem Hrvatske. Godišnje se u manifestaciju uključi oko 160 organizatora volontiranja, a kroz ove godine naši volonteri su poklonili ukupno više od 180.000 volonterskih sati zajednici. Iz godine u godinu broj volonterskih aktivnosti i uključenih volontera sve više raste. Drage volonterke, dragi volonteri i organizatori volontiranja, hvala vam što ste i ove godine bili tu. Svojim ste nesebičnim i solidarnim angažmanom pokazali koliko je volontiranje važno. Manifestacija je gotova, ali volontiranje nije. Stoga pronađite svoj najbliži volonterski centar i potražite aktivnost koja će vas inspirirati.